A mi jurimo dalje, odmah do Njemačke. Tamo nas čeka moj kolega Srećko Matić. Srećko, ponovno u parlamentu. Dobar dan, dobrodošao u naš program. Pozdrav, moj potraga se gleda. I odmah na početku moramo se osvrnuti na ovu maratonsku seriju konferencija za medije danas i na našeg premijera koji je snažno kritizirao našeg predsjednika. Je li u Njemačkoj uobičajeno da recimo premijer Scholz na pres konferenciji objašnjava novinarima što je to ne tema? Kancelar Scholz često voli reći to nije pitanje koje se sada postavlja u ovom trenutku. Kancelar Scholz je pomalo slično i kao što to nekada radi premijer Plenković u Hrvatskoj, čovjek koji smatra da on ima pravo definirati što je pitanje koje treba postavljati u određenom pitanju, a u određenom trenutku, a što nije tema u nekom radnom trenutku, a to se pokazalo zapravo i proteklih tjedana u više navrata, pogotovo po pitanju moguće isporuke dodatne njemačke vojne opreme Ukrajini, konkretno mislim to na tenkove tipa Leopard 2. S druge strane, imali smo situaciju i na ovoj konferenciji koju smo upravo slušali da premijer isto tako kaže da ne želi odgovoriti na pitanje novinarke. Kaže, poslušajte izjavu jednog od čelnika HDZ-a, on je sve objasnio. Koliko bi to bilo prihvatljivo, recimo, takvo odbijanje na taj način odgurivanjem novinara u njemačkoj političkoj javnosti? Mišljenje oko toga se među novinarima razlikuju, postoje naravno dvije škole kao brojem drugih pitanja. Jedna škola voli inzistirati na tome, pa i penetrantno inzistirati na odgovoru, čak i u situaciji kada neki političar vidno ne želi dati odgovor na pitanje. Ova druga škola je nešto pragmatičnije, ona kaže i nikakav odgovor je odgovor. Srećko, puno se razgovara u zadnjih 24 sata u Hrvatskoj onome što je jučer izgovorio Zoran Milanović. Razgovara se o tome i o hrvatskom susjedstvu. U Srbiji su posebno pozorno dočekali njegovu izjavu da je Kosovo Srbiji oteto. U Rusiji su pak dočekali sa zadovoljstvom njegove komentare o tome kako bi se i na što trebalo natjerati Ukrajinu. Je li bilo reakcija u Njemačkoj na Zorana Milanovića? Reakcije polako stižu, baš kao i medijski članci, odnosno medijski izvještaj o tome što je predsjednik Republike Hrvatske jučer rekao, što je sve zapravo rekao prije sa već više od 24 sata. Relativno mali broj novinskih članaka na ovim, kako bih mogli nazvati, relevantnim njemačkim portalima. Izdvojio bih možda samo dva od ovih poznatijih njemačkih medija koji su percipirani zapravo u cijeloj zemlji. Prije svega javni servis ARD, prvi program njemačke radio televizije, na svom je portalu Tagesschau i na svojoj aplikaciji u jednom blogu u kojem kontinuirano izvještava o aktualnim zbivanjima u i oko Ukrajine, ubacio je nekoliko redaka o tome što je Milanović jučer rekao, a između ostalog spominju da je kritizirao daljnu vojnu pomoć Ukrajini, da je rekao između ostalog da Krim nikada više neće biti Ukrajina i u kratkom opisu kako ga portal ARD Tagesschau vidi, on između ostalog kaže, pokušat ću sada to paralelno prevoditi s njemačkog, citat, od pobjede na predsjedničkim izborima 2019. kada je nastupio kao lijevo-liberalni kandidat, odnosno protokandidat Kolinde Grabar-Kitarović, odnosno konzervativne vlade, Milanović se posvetio populističkom nacionalizmu i kritizirao je zapadnu politiku prema Rusiji i balkanskim državama. U međuvremenu Milanovića bije glas da je proruski nastrojen, što je on u više navrata demantirao. Kraj citata. Znači, ARD tematizira ono što mu se često kaže i u Hrvatskoj i u nekim drugim svjetskim medijima, da zastupa proruske stavove, a Njemci se i tekako dobro razumiju proruske stavove, jer je ovdje ta frakcija prilično jaka. Još samo kratko citat iz
portala Minhena Merkur, mislim Minhenski Merkur, koji je stavio zapravo u naslov, da parafraziram tezu, da se Milanović sprda sa pružanjem vojne pomoći Ukrajini i objašnjava slično kao i ARD njegovu transformaciju od lijevo-liberalnog kandidata prema, kako oni kažu, nacionalističkom populizmu. Milanović inače u Njemačkoj zapravo drugo i nije tabula raza, nije nepoznat akter, ovdje ga se Njemci i u medijima, pogotovo u političkom Berlinu, bili sam jako dobro sjećaju. On je, kako bi se to reklo diplomatskim rječnikom, ostavio trajan dojam sa usvajanjem Lex Perković i cijelom onom peripetijom koja se poručila da bivših dužnosnika jugoslavenske tajne službe. I taj trajan dojam, moram priznati, nije baš najbolji. Mnogi o Milanoviću danas kažu kao čovjeku na kojeg se tada nije mogao osloniti, da će u dijelu provesti ono što je dogovoreno. U razgovoru sa ljudima iz izvršne i zakonodavne vlasti, na temelju vlastitog iskustva, mogu reći rijetko ko zapravo želi javno govoriti o Milanoviću i komentirati njegove poteze, riječi i djela proteklih nekoliko mjeseci. Ovo nije prvi put da se on izjašnjava po pitanju rata u Ukrajini i odnosu prema Rusiji. U više navrata sam i sam pokušao dobiti neke izjave koje bi plasirali na stranicama Deutsche Welle, međutim, jako rijetko ljudi to govore iz Bundestaga, recimo i njemačkih izvršnih organa. Za to postoje, čini mi se, dva razloga. Kao prvo, kako oni kažu, ne želimo davati dodatni publicitet Milanoviću, a pod broj dva kažu, da parafraziram, imamo mi važnijeg posla, ipak samo dva glasa kratko da izdvojim. Prije nekoliko mjeseci Mihajl Brandt iz CDU-a je Milanovića nazvao ekstremističkim nacionalistom i po pitanju njegove politike prema BiH, a kasnije, da ne bi ispalo da Milanovića kritiziraju iz kršćansko-demokratskih redova ili unije, i jedan njegov jako dobar prijatelj i poznanik iz redova socijaldemokratske stranke kritizirao je Milanovića rekavši da je on zapravo zajedno s Janšom Orbanov satelit, ne čak Putinu, već Orbanov satelit, a taj njegov poznanik je zastupnik SPD-a u Bundestagu, Josip Radović. Zamolit ću te da nam prokomentiraš ukratko i situaciju u Njemačkoj nakon odluke kancelara Scholza da njemački leopardi mogu biti isporučeni Ukrajini. Što znači taj zaokret, odnosno ta nova vojna taktika, odnosno vojna strategija vezana za pomoć Ukrajini i do koje mjere ona može ići? Pa kao prvo rekao bih da se zapravo ne radi o zaokretu, domu koje se radi po mom mišljenju ipak o kontinuitetu njemačke politike u pružanju pomoći Ukrajini. Na prvi dojam, naravno, može se steći percepcija da je kancelar odugovlačio sa donošenjem odluke o tome hoće li ili ne isporučiti njemačke tenkove tipa Leopard 2, navodno jedne od najboljih tenkova u svijetu u ovom trenutku zajedno sa američkim agencijima. Oko toga se mišljenje razlikuju, a ako to mogu samo kratko sažeti tu cijelu diskusiju, jedni kritiziraju Scholza zbog njegove komunikacije, kažu da je slaba, da on ne objašnjava zašto, kako oni kažu, odugovlači ili zašto se uzima toliko puno vremena, a na drugoj strani ga hvali upravo zbog te komunikacije. Ovi koji ga hvali kažu pa što bi on zapravo trebao komunicirati, da ima besane noći zbog straha od toga da će Rusija možda pokrenuti nuklearni rat ili da će možda Putin odlučiti bombardirati Njemačku. Znači, oko toga se kao prvo mišljenje razlikuje. Od početka rata u Ukrajini Njemačka pruža znatnu vojnu pomoć, postoje egzaktni podaci na stranicama njemačke savezne vlade o tome što su Njemci do sada poslali, no problem je što to u javnosti izgleda uvijek kao puno manje nego što oni ili obećaju ili isporuče. A to je prije nekoliko dana britanski povjesničar Timothy Gerson nešto čak opisao sa jednim pojmom, rekao je Scholzing. A Scholzing je po njegovom mišljenju kada nešto obećate da ćete napraviti u najboljoj namjeri, a onda činite sve kako bi to otezali sa isporukom i ispunjavanjem tog obećanja. Scholz, naravno, kao kancelar mora voditi o tome na što se zakleo, prisegao pred Bundestagom, a tamo stoji jedna rečenica, otkloniti štetu od njemačkog naroda. To je jedna od temeljnih rečenica u njegovoj prisegi, a moguća šteta je, naravno, strah od rata. Njemci se jednostavno boje da će se taj rat proširiti u Treći svjetski rat i Scholz mora voditi računa o tim strahovima, da više od 50% Njemaca praktički od početka rata se boji od širenja sukoba, da će oni postati žrtve na teritoriju Njemačke, ne samo zbog energetske krize, već pravog pravca tog rata, odnosno bombi ili možda napada ruskih aviona. Kao druga stvar, Scholz mora naravno voditi računa i o tome kakav je odnos sa partnerima. Želi ih naravno
da se rizik podijeli. Zbog toga je i izvršio taj pritisak na Amerikance, što se Amerikancima sigurno nije svidjelo, što su i sami zapravo priznali indirektno u komunikaciji s javnosti. Znači, njegov je uvjet bio, ako vi obećate da ćete poslati Abramsa, nema problema, isporučit ćemo i mi Leoparde. Znači, nije htio ostaviti dojam da su Njemci na čelu kolone, nije htio izložiti kvazi Njemačku kao predvodnika u slučaju da se ta eskalacija dogodi, onda bi se moglo reći Njemci su krivi za tu eskalaciju, već dijeli rizik. On zapravo postupa baš u stilu hladnog rata, ok, mi ćemo to pomoći, ali nam tu treba pomoć i naših zaštitnika, a oni upravo doživljavaju savezne vlade, konkretno kancelar Scholz, Amerikance kao saveznike, kao zaštitnike, vraća se znači u tu paradigmu hladnog rata i zapravo distancira od onoga što su Njemci proteklih godina deklarativno govorili da žele preuzeti više odgovornosti u rješavanju svjetske krize, trenutno se događa upravo suprotno. Ako se Njemci boje rata, što će se onda u političkom smislu dogoditi recimo ministrici Baerbock, obzirom na njezinu izjavu o ratu sa Rusijom koji već traje, tako je ta izjava shvaćena, a zbog te izjave je uz ostalo, na primjer, bila izložena i vrijeđanje od strane Zorana Milanovića. Ne kažem da je to boli, ali što će se dogoditi u političkom smislu s njom? Pa ona je proteklih dana izložena ogromnom političkom pritisku zbog te izjave. Njezini kritičari, pojednostavljeno govoreći, kažu ona je ministrica vanjskih poslova, ona je naša vrhovna diplomatkinja. Njezin jedini posao je da odvagne svaku izjavu i da prilikom nastupa u javnosti pazi što će reći, da se eventualno te njezine riječi ne shvati na krivi način, pogotovo u ovoj trenutnoj situaciji u kojoj, kako vidimo i na temelju postupanja saveznog kancelara Olafa Scholza, on barem pazi da se svaki njegov potez dobro odradne, da unaprijed razmisli o mogućim posljedicama. Lako je poslati tenkove, ali što ako ti tenkovi ne budu dovoljni, hoće da trebati zlati avione, hoće da trebati zlati vojnike Bundeswehra na teren u Ukrajinu, sve su to stvari u kojima kancelar razmišljao prije nego što je donio odluku. Savezna ministrica vanjskih poslova, Annalena Baerbock, uopće to nije dobro razmislila o tome što treba reći, treba reći, pogotovo kada se govori na stranom jeziku, govorila je na engleskom i njezino neprisustvo u medijima ili u javnosti proteklih dana, izbolje rečeno odsustvo, čini mi se najbolje pokazuje da je ona tu poruku shvatila i da čeka jednostavno da se stvari malo slegnu. Na drugoj strani i savezna vlada i njezino ministarstvo vanjskih poslova požurili su sa demantijima, odnosno sa korekcijom te njezine izjave, naravno ne mogu demantirati ono što je rekla i zašto postoje materijalni dokazi, barem da korigiraju i na dopune, da zapravo oni interpretiraju što je ona htjela reći, ali bilo je naravno prekasno za te interpretacije. Njezina izjava se proširila svijetom društvenih mreža. Hvala ti, Srećko, na ovoj analizi. Srećko Matić, uživo iz Düsseldorfa s nama.